teško mi je naći riječi za ono što osjećam. I promišljala sam jako dugo ako ću staviti ovaj video ili neću, jer sa mojom dušom i mojim osjećajima, mojim mislima sam uglavnom u Hrvatskoj, gdje su se desila, gdje je bilo u vrijeme 2 do 3 dana 3 velika potresa, ima mrtvih. Obiteljima moje duboko saučešće, žao mi je. I mislim stalno na te ljude i želim puno, puno snage i hrabrosti. Stvarno sam, da, oduševljena. I stvarno sam iznenađena koliko snage, hrabrosti, marljivosti ima taj narod. Skidam kapu i kažem stvarno bravo vama. Mislio jedan na drugog, ostali su bez kuća, djelomično bez svojih ljudi. Neki su povrijeđeni i to sve nakon Božića, prije nove godine. Ne znaju gdje će spavati, traže za šatore, a mi smo daleko od njih. I možemo samo biti ovdje, moliti Boga da im pomogne. Teško mi je bilo izabrati temu za danas. Bilo je na redu zašto si otišao bez objašnjenja. Držat ću je, smirit ću se malo i onda ćemo ići dalje. Oni koji se sada u toj nesreći, nemam teme za vas. Samo da znate da vas imam u mojim večernim jutarnjim molitvama, da bude bolje, svaki dan bolje i da bude to zadnji potres tako dugo dok živite, da vas štiti dragi Bog. Bit će danas 2 grupe, odabrat ću jednostavno ovdje jednu plavu svijeću, plavu šalicu za svijeću i jednu zlatnu. Prva je plava, a druga je zlatna. Sve podatke koje trebate naći ćete pod mojim videom. Hvala lijepa, idemo na čitanje. Idemo na grupu 1, plava svijeća. Molim vas, ako neko može pomoći sa šatorima i na neki drugi način, ispod videa prvi komentar će biti moj i ostavit ću tamo broj telefona Zagreba gdje se možete javiti i možete se i meni javiti preko Messengera kako god hoćete da pomognemo ljudima ako možemo. Idemo sada na prvu grupu. Zašto si me ostavio, nestala, bez objašnjenja? Što mi kaže ovdje? Kaže, gledaj, bio je tamo neki ugovor i ja sam taj ugovor jako, jako htio. Htio sam to sa mojim čitavim srcem i htjela sam to sa mojim čitavim srcem. Bilo mi je jako važno, moja velika ljubav je to bila i bilo je bitno da se pretvorim, da se pretvaram, da pokažem ljubav koju nisam osjećao.
da bi spasio neku vezu. Ono što se raspalo, da to vratim natrag, jer bez toga ne bi mogla imati taj ugovor. Tako, o tome se radilo i mislila sam da je to jedna jako dobra prilika mog života i da ću imati tamo dobar život. Tome se radilo. Zato vas nije obavijestio, kaže. Što je trebao uraditi? Što je bilo nužno da uradi, a nije? Trebao je napraviti novi početak. Trebao je preboljeti to što se izgubilo. I trebao je preboljeti i tu čitavu teret. Jer ga je to opterećivalo. To je bilo previše opterećenja nego što je bilo dobiti, izgubilo se. I trebao je to preboljeti. To znači ovdje se već nešto izgubilo prije nego što je on ili ona odlučila da će nešto vratiti natrag. Nije trebao ovdje se pretvarati i držati na nekoj vezi, vraćati nešto izgubljeno natrag, jer je bilo u mislima da je to dobra prilika za život. Trebalo je i trebao je to preboljeti. Preboljeti i napraviti novi početak. To je bilo bitno tada, što nije ta osoba napravila. Što je trebalo obići? Što je trebao obići? Da vidimo najprije ove. Nije trebalo žaliti za ovim novcem, za ovim dobitkom. Žalila je za novac, tužna je bila, jer je to bio novac, jer je to bila imovina, kuća, stan, posao. Ovdje se radi, izgleda u poslu, jer su ovdje ugovori. I tamo su se valjda gubile i veličine novaca, količine novaca. To nije trebalo to žaliti i oficijalno pokušavati nešto promijeniti, nije trebalo. I ovdje opet ima promjene na prevari, to nije smjelo biti. Nije trebalo to napraviti. On je to napravio, pretvarao se, pokušao je ovdje spriječiti promjene. Pokušala je promijeniti promjene. Žalila je za novcem, za tim dobitkom, za tim dobrim životom. I konačno nije bilo dobro da smo se lukavo predstavljali kao osoba života drugoga i da smo pokazivali neku ljubav koju nismo imali. To je sve bilo lažno. Vidite ovdje, ovdje je lukavost, ovdje je lopov koji to donese i nije trebao jednostavno nestati, ne pričati. Nije trebao za vama tako obilaziti. Nije smio da vas tako povrijedi na taj način i da se izvuče iz te situacije prema vama. Jer u stvarnosti nije vam dao objašnjenje.
jer nije mogao biti i mogla biti iskrena sama sa sobom. Bilo joj je ili bilo je njemu puno, puno važnije taj posao, taj dobitak, ta kuća, taj stan, nego ljubav. Žao mi je takvim trenucima, kao što imamo zadnjih dana, u Hrvatskoj se pokazuje koliko je što vrijedno i ko je što vrijedan. Pred čim se našla našao, našla se pred nekom vezom za koju je očekivala da će biti jedan dar, jedan velik poklon, da će biti radosti i ugleda, da je došlo do bolesti, da se sve srušilo. Da se sve srušilo, da je došlo do rastanka, da je došlo do bolesti, da je došlo do gubitka. Došlo je do velike žalosti, razmišljanja, ljubomore. I do velikog razočaranja. To je bio udar u srce, u glavu. I ovdje pokušava sada vaša osoba da izađe iz te zablude, makar da prestane biti žalosna, ali sa duboko povrijeđenim srcem. Za vas koji gledate, koji pitate za to zašto si nestala bez objašnjenja, što se vama savjetuje, da li još ima smisla čekati na tu osobu ili da idete dalje? Biće ovdje dobre odluke za vas. Vi ćete dobiti neki dobitak koji će biti oficijalna odluka u vezi vašeg posla. To će biti u vašu dobit. Vašeg posla. Ovdje izgleda da se izgubila, da će se izgubiti neka kuća, neki čvrsti temelj, ali bit će ovdje i sreće. Bit će drugih osoba koje će pomoći, koje će se umiješati. I to će dovesti do nove sreće i novih snova. Da vidimo, anđele. To vas udara u srce kao da vas je neko upao sa nožom. I ta bol je jako, jako duboka, teška. Ali ta bol će izliječiti sve bolesti. I nakon toga ćete sabrati opet svoju snagu i ići ćete dalje. Koris kaže ovdje, ispod deka su pali karte, da promislite dobro. Imate iskustva, ostavili ste puno toga iza sebe. I dobrog i lošeg. Ali vaše iskustvo imate sa sobom. Promislite dobro.
i budite disciplinirani, idite svojim putem, stavite sve u red i ne dajte se održati od toga što vi hoćete. Jer samo onda kada odlučite i stvarno se držite marljivo na tome što vi hoćete, onda ćete biti uspješni. U tom smislu želim vam sretnu novu, puno sigurnosti, ljubavi, hrabrosti, snage i puno, puno sreće. Volim vas puno. Doviđenja. Na grupu 2 Zlatna svijeća. Hoću i vama u grupi 2 još reći, ako neko ipak može pomoći sa šatorima ili sa čim god, oni koji se tamo negdje bliže ili iz daleka, imate neke familije tamo, ostavit ću vam ispod moga Facebooka broj telefona gdje se možete javiti i ponuditi vašu pomoć i Facebook stranicu. Hvala. Idemo na grupu 2. Zašto je nestala bez objašnjenja? Radi se ovdje u tome da vaša osoba se osjećala kod vas samo kao posjeta, da je mogla biti prisutna, da je imala nade, ali stvar je u tome da je čitava ta situacija bila preveliko opterećenje za nju. Iako je imala nade, o tome se radi. Da vidimo zašto bez objašnjenja. Uglavnom to što je trebala napraviti, to što je trebala napraviti je bilo, da, ovdje se radilo ili u nekoj tajni ili zatvoru, bolnica, možda pandemija koja je pravila velike brige za odluke, za daljnja viđanja, daljne posjete i radilo se valjda i o tome da je bila jedna financijalna stvar ili da se ovdje štitilo, neka vrijednost se štitila ovdje jer je to sada bio novac. Jer posjeta, ako je neko bio dalje, možda je koštalo previše novaca da vas posjeća stalno. I radilo se u tome da je trebala štititi sama sebe, svoju kuću, svoj ugled, jer je bilo ovdje i napadanja. A to je neko ko je vjeran, bila je vjerna osoba, neko ko je mislio na vas i neko ko je imao onaj stari odgoj, onaj konzervativan pogled. Žena radi svoj posao, ja radim, muškarac moj posao, da vam objasnim tako otprilike. I da je na tome držao i još uvijek drži i tome je isto vjeran. Da vidimo što nije trebao napraviti, što nije mogla obići. Trebala je, kao prvo se radi o tome, da je trebala držati na vrijednostima,
nije držala na nekim vrijednostima. Držala je na vrijednostima kao novac, kao kuća, kao posao, ali to su materijalne vrijednosti. Trebala je držati na vrijednostima što se tiče ljubavi i sreće u životu, jer ovdje nije žalila. Ovdje nije žalila. A to je trebala stvarno drugačije dati snagu, manje gledati na materijalno i više gledati na pravu ljubav, osjećaje i na svoje srce. Da vidimo pred čim se našla. Ovdje padate vi, ovdje pada ova osoba za koju pitate. Između vas ima nekog malog dobitka. Taj mali dobitak je za vas velika sreća, za vas koji pitate. A vaša osoba za koju pitate, ona nije sretna. Sve drugo nego sretna. Tužna je, sama je. Misli na sve ono što je proživjela i da vam kažem, to sve njoj ili njemu donosi nesreću i osjeća se kao u jednom zatvoru gdje se ne može osloboditi. I to je razlog zašto je otišla bez objašnjenja, zašto vam se ne javlja, jer se osjeća zavezana, jer se osjeća nepokretna, jer se osjeća nesretna i jer sada vidi da ta velika sreća, ono što je zadržala, je samo jedan jako mali dobitak. I onda imamo ovdje savjet za vas koji gledate. Za vas koji gledate. Da vidimo ovdje. Dobro, vidite, ovdje vam kaže odlučite da se od toga, da se rastanete. Odlučite da ova veza nije više za vas, nema ovdje, to je prošlo. Odluka je već pala da ta veza se raskinula i vi ste samo ovdje još navikli na te misli, nekako kao da vam je to stalno, ali ne trebate. Obratite se vašoj stalnoj sreći, obratite se vašim željama, obratite se stvarnoj ljubavi koja će se ispuniti i ako će trebati truda i proći bure, piše vam se sreća, jer to što vi ovdje imate, to je izgledalo za neki dobitak da ćete dobiti i da ćete moći još i sa drugima dijeliti i dati. Ali toga više nema. Nemojte se držati na tome. Naći ćete se pred nečim drugim nego što ste očekivali. A to znači da ćete se naći negdje u tami gdje ćete trebati pomoć drugih ljudi, vaših prijatelja i da nađete opet natrag na vaš put. Ispod teka smo našli mailin što kaže puna kuća
obilja, kaže da vi možete sve dobiti na ovome svijetu, toga ste i vrijedni. Ali budite svjesni toga da ste vrijedni i da imate nekoga sa sobom koji je isto tako vrijedan kao što ste vi. I uživajte u toj sreći, uživajte u tom obilju, jer vi ste toga vrijedni, da. Ovdje prestaje ljubomora, ne miješaju se više treće osobe. Bit će ovdje iznenađenja, bit će ovdje poklona, bit će ovdje posjete, bit će ovdje ugleda. Samo da znate, vaša osoba za koju pitate, ona se povukla, ona je otišla. Nažalost vam to moram reći, nemojte se više njoj nadati. Ona je to nekako krivo presekla. Želim vam dobre odluke, želim vam sretnu novu godinu, puno snage, puno hrabrosti, puno zdravlja, prave ljubavi i sreće. Do drugi puta, volim vas puno, ljubim vas, doviđenja.